Korak po korak prolazi vrijeme. Razred po razred svladavaš probleme. Rješavaš zadatke iz hrvatskog i matke. A trešnje na vrhu krošnje su slatke. I prije nego prstima pucneš dva put, već si velik i trebaš novi kaput. I prije nego prstima pucneš tri put, već si velik i trebaš novi kaput.